Ana Marija Mileusnić, Zelena akcija. Dakle, danas smo se okupili ovdje kako bismo performansom ukazali ministarstvu na to da imaju rupu u zakonu i da je čim prije pokrpaju. Ključno je da ministarstvo pristupi provođenju direktive o smanjenju jednokratne plastike ozbiljno i ambiciozno, te da čim prije donese pravilnik o jednokratnoj plastici. Također, zahtijevamo ovim putem da se hitno odredi rok nakon kojeg više neće biti moguće naći zabranjene plastične proizvode na hrvatskom tržištu. To su neki od ovih proizvoda koje smo sad ovdje upravo demonstrirali. Naime, Zelena akcija i platforma za borbu protiv zagađenja jednokratnom plastikom u Hrvatskoj, koju čini 10 organizacija za zaštitu okoliša iz cijele Hrvatske, tijekom ožujka provele su neformalno terensko istraživanje koje nam je pokazalo da se usprkos zabrani tih predmeta oni i dalje mogu naći na tržištu. Direktiva je trenutno djelomično i vrlo manjko transponirana u hrvatskom zakonodavstvu. Još kao što sam rekla, fale te određene mjere i za smanjenje čaša za napitke i spremnike za hranu i mjere za podizanje svijesti. Ali sve to ne može zapravo niti, se ne može niti početi provoditi bez tog pravilnika kojeg još čekamo. On zapravo uređuje detaljnije sve to što prenosi direktiva. Trenutno sada samo imamo zabranu stavljena na tržište člankom 17 Zakona o gospodarenju otpadom. I to su ovi neki od predmeta, dakle plastični tanjuri, pribor za jelo, slamke i slično. Dakle, toga više ne bi smjelo biti na tržištu, a vidimo da usprkos tome što to čak i stoji u zakonu, i dalje vidimo da to u praksi se ne poštuje.